Pa vidim kako se brineš za druge. Očito je koliko voliš ovo kraljevstvo i svoj narod. Pa, naravno. Takva velikodušnost je oduvijek bila istinska bit Rosasa. A sad jesi li spremna upoznati kralja? O, nadam se. Doći će za tren. Ja idem pripremati svečanost. O, u redu. Ženja. Čarolija vatre, povijest čaranja. Ideš. Ne. Aša, ta knjiga je zabranjena. Pozdrav, samo sam... Što se događa? Pa, čarolijom sam zaštitio staklo. O, ja sam se samo divila parijama. Da, ali ta knjiga je opasna. Zašto onda imate? Kralj, mora biti spreman na sve. Ček, mirno. Ne miči se, imam ih. Malo tjelovježbe. Jesi li dobro? Ne, mislim, jesam. I razumijem ako želite da odem i nikad se više ne pojavim. Molim te, ne pretjerujmo, ovdje si i dobila si moju pozornost. Dakle, reci, zašto bi mi ti trebala biti naučnica? U redu, pa... Previše mi je stalo. Dobro, to je zanimljivo. To je moja slabost. Mislila sam da je najbolje da odmah istresem svoje mane. Pošteno. A tvoje vrline? Hvala na pitanju. Brzo učim i vrijedno radim i volim pomagati. I mlada sam, pa sam krotka, ali nisam premlada, pa nisam prekrotka. I volim crtati. Recimo ovako nešto. Što ja to točno gledam? To je kozlić. Skakuće. Očito. Vidite? Opet. To je jedinstveni talent. Nazovemo li to talentom? Pa, to je samo nešto što me tata naučio. Mislim da se sjećam tvog oca. Stvarno? Bio je filozof, nije li? Uvijek zagledan u zvijezde. Penjali smo se na stablo na grebenu i ostajali sami pod zvijezdama. Govorio bi mi, zvijezde su tu da nas vode, nadahnjuju i podsjećaju nas da vjerujemo u mogućnosti. Čak i kad je bio bolestan, vodio me tamo noću da sanjam. A ja sam samo sanjala o njegovom oporavku. Koliko si bila stara kad je preminuo? 12. To nije pošteno, zar ne? Kad sam bio mlad, i ja sam pretrpio veliki gubitak. Nisam to znala. Žao mi je. Cijela moja obitelj, našu zemlju su uništili okrutni, pohlepni lopovi. Da sam bar tada poznavao magiju. Znaš, osnovao sam ovo kraljevstvo kao mjesto na kojem svi mogu biti sigurni. Aša, nitko ne bi nikad trebao vidjeti kako mu se snovi urušavaju pred očima. Nitko ne bi trebao živjeti tako da osjeća bol gubitka svaki dan. I zato činim to što činim. I zato želim raditi za vas. Pođi sa mnom. Ti si jedna od rijetkih koje sam ikad pozvao ovamo. Ali ako ću ti vjerovati, moram znati da doista shvaćaš koliko su one važne. One? Želje Rosasa. Već ih možeš osjetiti, zar ne? Mogu. One su sve. Oprostite, ne znam zašto sam to rekla. Ne, točno je. One jesu sve. Nisam očekivala da će biti tako žive. Da. Vidiš, ljudi misle da su želje tek zamisli.